svoj prvi poziv dobio sam prije 2-3 godine i iskreno nisam ga očekivao, ali mogu reći da me stvarno obradovao, jer kad sam dobio poziv bio sam pun dojmova. Ja sam svoj prvi poziv dobio, mislim, u ulaznim juniorima. Bio sam, tada se sjećam, dobio sam poziv sa Hrvoje Smolićom koji je sada standardni prvotimac i Denis Bušnjom koji je na posudbi. Od tada sam dobio sve češće i češće te pozive. Očekujemo sigurno uspjeh. Smatram da smo jedna jako dobra generacija koja ima puno potencijala i može puno toga napraviti. Pa isto što je on rekao, pogotovo smo pokazali na ovim zadnjim utakmicama, na zadnjem turniru, gdje smo ostvarili sve pobjede i sa zadnje dvije utakmice isto pobjedili Katar 7-0 i sa Slovenijom smo odigrali X, to jest 3-3, s tim da smo se vratili od 3-0, gubili smo na prvom polju. Ja sam evo godinu dana već u Orijentu, malo više. I ta stepenica iz juniora u seniorski nogomet je najteža za mladog igrača, ali ja mislim da je Orijent bio super opcija za mene i mislim da se baš razvijam kako treba. Ja ne mogu puno reći još o tom iskustvu seniorskom, pošto sam tek mjesec i pol u Rudešu, ali zahvalio bih se suigračima i stručnom stožeru što su me prihvatili i nadam se svojim minutažem. A sigurno da je prisutna trema, pogotovo prvih mjesec dana. Ja sam imao sreće da kad sam dolazio u Orijent, tamo je bio trener Fausto Budičin, kojeg sam znao od prije. Bili su neki igrači s kojima sam već prije dijelio slačionu, tako da su oni potrudili da mi taj proces adaptacije što kraće traje. Pa meni je iskreno prvih tjedan, dva bilo u Grču, kao nisam trenirao baš, nisam mogao pokazati svoj maksimum, ali s vremenom sam se opustio, stekao sam nova prijateljstva i onda je sve već lakše, lakše se igra. To seniorsko iskustvo, ipak je to sve već čvršće, brže, jači su igrači fizički, bolji su neki taktički, tehnički, tako da treba se što prije prilagoditi da bi dalje bilo sve lakše. Da, iz omladinske škole sam izvukao dosta tehničkih i taktičkih elemenata, ali seniorski nogomet je jedna potpuno drugačija razina. U mlađim kategorijama to nas nije baš puno zamaralo, ali evo kako se približavamo seniorima, naravno konkurencija je uvijek zdrava, zato što ako vas netko ne gura naprijed, nekad je teško sam sebe gurati. Ali sve što se dešava na terenu ostaje na terenu i svaka eskalacija i svađe i sve i svašta, to ostavimo na terenu. Ne, nije. Čisto sumnje. Možda na terenu bi se nekad zarječkao, ali ja ovako van terenu nikad. Reći osvajanje turnira u Foči sa u kadetima sa trenerom Mijom Dadićem. Pobijeli smo Crvenu zvezdu na penale i to je bila treća godina zaredom. Mm-hmm. Treća godina zaredom smo da je Rijeka osvojila taj turnir, tako da to pamtim kao ono. Pa meni je teško ovako izdvojiti posebno neki trenutak, ali evo recimo neka to bude moj prvi službeni seniorski gol za Orijent protiv Opatije prije 2-3 tjedna. Prvo ću reći da je skupina dosta teška, pogotovo tu je Napoli koji je veliki europski klub, ali svim igračima je želja igrat, pokaza se pred takvom scenom, tako da nadam se da će izvući maksimum iz te skupine. Da, slažem se s njim da je skupina stvarno zahtjevna, ali vjerujem da Rijeka može puno toga postići i uopće se ne bojim. A iskreno, vidim ga u seriji A, vidim ga u Italiji kao glavnu polušpicu. Pa isto vidim ga u nekim ligama petice, isto igramo isto pozicije, polušpica, vezni, tako i u reprezentaciji ja ga vidim jednog dana. U slobodno vrijeme najčešće gledam neke serije, filmove,
kad mi je djevojka i ja, kad nađemo slobodno vrijeme, ono, posjetimo jednom drugom, odem doma kad stignem, tako da eto. Ja svoje slobodno vrijeme nastojim provoditi sa svojim bližnjima i sa svojim prijateljima. Također volim čitati, educirati se i ponekad pogledati film ili neku seriju. Trenutno gledam Peaky Blinders. Uz Messija Ronalda moram izdvojiti Luku Modrića iz razloga što je pokazao da se iz male zemlje, iz male sredine i kroz teške uvjete može daleko dospjeti. Pa Cristiano Ronaldo, zato što ono, vidim u njemu neki uzor, jer je dosta veliki radnik i ono, stvarno za mene on uzor. Sigurno utakmica protiv Milana ovdje na Rujevici, ali volio bi zaigrati na nadolazećim utakmicama protiv Napolija, Reala i tako. Pa da, na tim europskim utakmicama, ali svaka je utakmica posebna na svoj način za prvu ekipu. Koju god da smo zaigrali, bili bi sretni. Šta god radili u životu, pokušajte maksimalno uživati u tome, tražite pozitivno u svemu i iskoristite svaki dan. Pa nikad ne odustajati jer napor na rad se sigurno isplati.